Hvaljen Isus i Marija, dragi gledatelji. Drago nam je da ste opet s nama. Povodom spomendana prvog romskog blaženika, Seferina Jimeneza Mala, kojeg crkva slavi 4. svibnja, u današnjoj emisiji razgovaramo sa sestrom Karolinom Miljak te našim varždinskim biskupom Josipom Mrzljakom o pastoralu Roma. Oće biskupe, sestra Karolino, dobrodošli. Hvala lijepa. Pozdrav sima, gledateljima. Oće biskupe, vi ste predsjednik odbora za pastoral Roma. Molimo vas danas da nam na početku kratko predstavite taj odbor. Da, Ta, evo, sigurno da biskupi u Hrvatskoj, a ja, to je zapravo još počelo za vrijeme Jugoslavije, 1987. kada je osnovan taj odbor za pastoral Roma, jer se je osjetila potreba da je to jedna posebna grupa ljudi koju treba posebno evangelizirati mi često puta govorimo o misijama kako treba poći nekuda daleko ali zapravo misije su tu blizu i zato evo ja sam na čelu toga odbora nakon što je to bio i moj prečasnik biskup marko Cule, a roma ima najviše u našoj varaždinskoj biskupi posebno u međimurju podravini tako da je to na neki način normalno da upravo biskup iz varaždina i prije toga bio nadbiskup Đuro Hranić iz Đakova jer i tamo ima Roma. Tako da, evo, biskup koji osjeća tu potrebu jer na neki način onda i onaj koji e, u ime biskupske konferencije, dakle ne samo svoje ime, nego u ime svih biskupa ja vodim e, taj odbor. Sestra Karolino, kažete nam kako ste vi započeli sa pastoralom Roma? Počela sam kad sam se vratila sa studija na jednoj župi, župi Kutina, tamo sam vidjela da dolaze Romi krstiti djecu. Do tada sam uvijek mislila da su svi Romi muslimani, jer sam ih susretala po ulicama gdje sam se s njima koji put zadržavala u razgovoru, svi su bili vje, uh, muslimanske vjere iz povijesti. Mislim da je to uh, počelo, ima svoj fundament u karizmi koju je Bog darovao našoj utemeljiteljici, što je karizma otkupljenja krvi Kristove. I ja sam se kao mlada sestra uvijek pitala, Bože, otkupljeni smo svi krvlju Kristovom, gdje smo mi stavili taj narod kad bih bi susretala? Kada sam došla dakle, u Kutinu i rekla župniku, pa idemo nešto za njih napraviti, dolaze krstiti djeci, dolaze jako na pogrebne mise. I on je rekao, pa zvali smo i pa ne dolaze i tako dalje. E, ja sam onda se sjetila današnjeg sveca, dakle Ivana Pavla II. Kad je on s nama sestrama imao u Rimu sastanak, jedan najme audijenciju, nakon što je postao papa, onda nam je rekao, sestre, ako neće ljudi k vama, idite vi k ljudima. Tad je meni ta misa o njegova prostrujila kroz glavu i onda sam mi rekla župnik, pa dobro, neće oni k nama, idemo mi k njima. Župnik je meni rekao imaš puno posla, toliko obaveza, a ja sam malo pomalo to, znate, bacala sjeme u, u, pred njega i pred sestre. I tako sam se jedan put zaputila idući s jedne filijale u njihovo naselje i tada sam shvatila da je s njima rad misija domaće crkve. Dakle, to su prave misije na tlu domaće crkve. I onda sam e, shvatila jedno, to je bio e, jedna novost i u crkvi i u društvu, jer se uvijek držalo e, na margini. Jeli. Ne samo na margini e, stanovanja, nego opće na, na mentalnoj margini, na društvenoj margini, eklezijalnoj margini i tako dalje. Uh, I tada sam, vraćajući se, rekla sebi, a tu ja stati neću, pod nikoju cijenu. Jer sam shvatila da, da trebamo uh, zajedno s njima hodati i, i pastorizirati ih i tako dalje. Onda poslije sam zamolila kardinala. Naime, kardinal Kuharić je došao u Kutinu, a donio mi je glas koncila. Ja sam mu predložila preko glasa koncila da bi bilo dobro da osnovimo odbor. E onda je on meni rekao, Karolina, što ti ono nama zapovjedaš? Ja kažem, uzori, ti vi ne stignete na sve misliti. Ja sam samo predložila. I tako je počeo taj prijedlog i što je prilučni rekao. U Splitu je bila tada Biska konferencija za sjedanje i stvoren je taj odbor od tri osobe. Danas nas ima 13 i presretni smo. Na što ste kao predsjednik odbora najviše ponosni? Ja bi se najprije još malo dovezao na sestru Karolinu. Ona je evo, i citirala papu Ivana Pavla II. Ali zapravo idemo na početak, na onaj dio kada je nakon uskrsnuća Isus rekao učenicima idite. Nije rekao čekajte da neko dođe k vama, nego idite. I tu je sigurno nekako bit našega pastorala da to shvatimo. Da moramo ići. I mislim, a to pitate na što sam ponosan, upravo na to što pomalo prodire ta svijest i kod naših svećenika, župnika, da ne mogu oni čekati u župnom uredu da neko dođe k njima, nego da oni moraju učiniti taj prvi korak i ići k njima i tu zapravo je onda početak, onda će i oni doći sigurno. Evo taj idite, to je nekako da ta svijest ide, prodire e, kod nas svećenika, propovjednika, jednostavno ne samo kod što se tiče pastorala Roma, nego općenito bi trebalo to malo više te svijesti biti, te misionarske, e, upravo te Isusove želje nakon Uskrsa idite. Evo to je naše poslanje i mislim da to trebamo razumjeti u svakom pastoralnom radu, a posebno prema onima koji su možda rubni, koji su daleko treba doći k njima. Tko su zapravo Romi sestra Karolina? Koji su njihovi običaji, kultura, ima li neka vjera možda da je dominantno prisutna kod njih? gledajte sada se već uvriježilo mišljenje, pokušalo se nekako i dokazati da su Romi došli iz Indije. Krenuli su u tri smjera. Jedan je išao gore preko Volge, drugi je preko Karpata, treći je išao dole preko Egipta. To je narod sa svojom istočnom kulturom koju ljubomorno čuva. To je narod koji ima svoju iskonsku religiju, i koji je dolazeći na pojedina mjesta uzimao vjeru tog naroda većinskoga gdje su bili. U, prvu, u početku su to bili izrično nomadski narodi. Be, međutim, sad su oni sve više e, na jednom mjestu. To je izričito, e, dakle, vidi se naši Romi ovdje e, na sjeveru, pogotovo što je predvičeni rekao u, u biskupi Varažinskoj i drugim mjestima su manje više na jednom mjestu. Odlaze kao i svi drugi, jeli. idu malo u migracije, malo se vrate i tako dalje. Oči biskupe, što točno uključuje pastoral Roma? Zašto je važan? Pa treba ponajprije, kad god se ide nekome narodu, onda treba njih najprije dobro upoznati. Evo, to je ono što je sestra sada o tome malo pričala. Treba znati njihovu povijest, njihov mentalitet, njihovu nekakvu prirodnu religioznost što Romi imaju. Ali često puta je ta religioznost nekako neodređena, ali oni to imaju u duši, oni su silno religioznim, često puta graniči sa nekakvim možda i prazno recimo. I upravo tu je sada područje gdje je treba navijestiti radosnu vijest Isusa Krista da bi oni to što više usvojili prepoznali. Tu, tu je nekako poanta, znači treba ono njihovo autohtono dobro treba prepoznati i onda na to nadograđivati. Ne smije se to zanemariti, ne smije se prevoditi nekako odmah na neku našu kulturu, nego treba znati evo, evangelizirati njihovu kulturu i njihovu evo, religioznost koju oni već posjeduju i puno toga se od njih zaista može naučiti od toga izvornog romskog koji oni mogu i nama ponuditi. Koji su još izazovi s kojima se susrećete u pastoralu Roma? Najveći jedan od izazova jesu predrasude s jedne i s druge strane. E, one su toliko da su zapravo, ja bih rekla, ušle u krv već. I koliko god e, s njima već trideset 30 nešto godina radim, uvijek imate osjećaj, došli ste do određenoga, ne idi dalje. Jer postoje te njihove isto tako a, a, barijere, ali ta njihova religioznost na koju nas pozivaju smjernice e, Svetog Oca e, na kojima smo radili nas 19 iz cijeloga svijeta. E, 2003. su dakle, izišle. E, gdje tamo stoji na jednom mjestu da e, treba se pročišćavati vjera njihova. E, dakle, religioznost se treba pročišćavati. Jedno što bi predvučeni rekao sam drugim riječima, to je došlo do puno natruha. Jer oni su se bojali da ne bi izgubili to što imaju. Onda su gdje god su došli i ono što je dobro vjerski i što nije dobro, oni su preuzimali. A isto tako, jako je važna inkulturacija, to je što je predvišeni rekao. Naprimjer, mi kada smo imali s ima anketu imali smo jedan nacionalni susret između ostaloga smo proveli anketu što za njih znači krštenje zapravo smo zvali i isto tako iz, iz dvije etničke skupine roma da budu prisutni na tom sastanku i da nam i oni objasne što znači krštenje na primjer vi ćete rijetko naći da je tu, tu subjekt isus kristi nego je to obično da mu se šta ne dogodi, da sreću doživi, da bude sretan. Evo gledajte, biti sretan, vječni život, tu treba povezati i odatle početi. Ja. Ono što je priješnji rekao, upoznati, doći, vidjeti, osjetiti. Vi morate to, ako ćete pastorezirati svojima, nije dovoljno aristotela filozofija, dovoljno je osjetiti osjetiti njih gdje su tko su što su to su stalni izazovi jer vi za mene barem je najveći izazov trajno moram kad dođem u jednu obitelj unatoč toga što viš dugo radi ja trajno moram izlaziti svoga mentaliteta ući u njihov mentalitet da bi razumjela ono što oni hoće i što kažu i koje su njihove potrebe i tako dalje kao biskup kako vidite odnos crkve prema romima mislim ovdje i na laike činimo li dovoljno jesmo li angažirani ili možemo još pa pff, nikada nije dovoljno. Uvijek, uvijek se može više i bolje na svakom području, tako i na ovom ali možemo i više učiniti. Ne smijemo biti, opet se vraćamo na ono prvo, ne smijemo biti zatvoreni u nekakvu svoju e, sredinu gdje nam je dobro i lijepo da ne vidimo e, malo vani, da ne idemo k njima i da e, ne pokušamo ga razumjeti e, njihov način života i što zapravo mi u tome njima možemo pomoći, na koji način evo, možemo biti više prisutni kao crkva. Crkva nije samo propovjedanje riječima, crkva je svjedočenje. Dakle, kad bi neko više svjedočio i bio njima blizu, sigurno da bi to bilo puno bolje. I tako da e, možemo reći da još uvijek bi trebalo puno više, puno bolje, ali opet s druge strane, da se nešto čini, da se nešto pomiče. Mm -hmm. To je svrha onda i našega povjerenstva koje mi imamo ovdje u biskupi. Povjerenstvo za postara Roma, ja sam vidio da to trebamo osnovati. Pa evo to činimo, a to čine i mnoge druge biskupije preko svojih povjerenika. I na različite načine nastoje evo taj dio e, sigurno činiti što boljim i kvalitetnijim. Poteškoća što je tu specifičan pastoral, koji traže puno više osobnoga da se samo s njim zanimate za njih. Stvarno je to kompleksno što se tiče da nisu samo hjerarhija, nego da i drugi su tu više uključeni. Jako je važan taj individualni pastoral. Hrvatska je prije prilike mjesec dana bila domaćin Međunarodnog kongresa Roma, održanog u Trogiru. O čemu se radi i koji je uopće cilj takvih okupljanja? Da, evo o tome sestra Karolina koja je sudjelovala gotovo na svim tim susredima će moći reći više, ali evo mogu reći da sam ja sudjelovao jednim dijelom u Trogiru na tom međunarodnom susretu na kojem je bilo negdje oko 160 predstavnika što dušobrižnika, što samih Roma. U ostalom, glavni koji vodi tu zajednicu je svećenik Rom iz Francuske i bilo je nekoliko svećenika Roma kojih ima i jedan iz Slovenije bio svećenik Rom, mi još evo nemamo u Hrvatskoj takvog slučaja, a nekako želimo i nadamo se da bi to jednoga dana imali jednoga svećenika iz Romske zajednice. Ali ovo u Trogiru bilo je zaista interesantno i bilo je dobro to malo čuti i vidjeti ta iskustva, održano je nekoliko dobrih predavanja i s naše strane, ali i svijeta, tako da je to bilo jedno dobro iskustvo, ali nažalost nije bilo interesa baš previše medija e, iz naše zajednice bilo da kako i Roma i predstavnika naših biskupija vidimo da je to nešto važno čime se susreće svijet odnosno Europa u ovom slučaju i da je, da, da je romska populacija koja tu je stoljećima već ima i danas svoje mjesto i da nastojimo ih evo, prepoznati mi ovdje kao katolici, jer oni u našem ovom dijelu uglavnom se izjašnjavaju kao katolici. Tu je zaista potrebno onda naći načina na koji način ih evangelizirati. Želite se nadovezati? Pa, više, manje više. Sestra bi mogla toga puno. Ona ima, ona ima puno iskustva jer to je to je zaista, evo, susret sa mnogo jezika, malo postoje neke jezične barijere, ali evo i to se uz pomoć onih koji to znaju prevlada. i manje više rekao sve, ja bih samo rekla nekoliko stvarčica. To jest, svrha ovoga ovakoga susreta nastala je još prije 44 godine, a to je bilo vrijeme kada je u svim nacijama i lokalnim crkvama bio možda jedan, najviše dvije osobe koje su se bavile Romima u tim mjestima. I tadašnji svečenik, jedan e, Francuz, Andrije Bartolomis, kojih su Romi nazvali Joška, i jedan bračni par iz Belgije, Leon, Eliza i Leon Tambur, njih su troje osnovali ovaj e, e, Internacionalni katolički odbor za pastoral Roma koji ima svrhu dakle, okupljati one koji rade s Romima. Jer što je rekao, preuzvišeni radi izmjene iskustava, ali isto tako radi ohrabrenja. Druga stvar je što je preuzvišeni rekao uvijek, imamo takozvanu internacionalnu večeru. To je svako donese iz svoga mjesta neke stvarčice i to poslije mise. E, poredamo okolo, svako stav, stoji iza svoga jela i okolo kušamo tuđa jela, dakle znak I internacionalni. Piča, I pića, i <laughs> i vina. Prestave što je da, najbolje, to kaj da i ne priča. Da, da. Univerzalni jezik. Izmali smo jedan, uvijek svaka zemlja pripravi jedan bend. Ja mogu reći da je naš bend bio romski iz Bjelovara. ovaj koji su nam poklonili tu večer, nisu htjeli ništa naplatiti, ali je zato biskup Huzjak, njima platio i put i sve drugo. E sad kad sam već spomenula biskupa Huzjaka, dakle bjelovarsko križevaškog biskupa, želim ovdje istaknuti jednu stvar, da je naša Hrvatska biskupska konferencija zaista stajala svom dušom iza ovog susreta što se ne događa u svim biskupskim konferencijama Europe. Meni su to rekli ovi naši, kad su mi brljanci rekli, Karolina, vidim ja zašto je to ovdje tolika kohezija i zašto je to tako dobro napravljeno, jer vi imate biskupe. Organizirali ste i školu za djecu Roma. O čemu se radi? Mi imamo svaku godinu tzv. romsku odgojnu zajednicu, koju je inicirao skupa sa mnom, profesor s Filoskog fakulteta, naime tada je bio asistent na Filovskom fakultetu, gdje svaku godinu uzimamo negdje 30-40 djece iz različitih nadbiskupija i biskupija i s njima radimo od jutra do, do na večer, tako zvane sve segmente one koje bi pokušali i da u njima gajimo to da njihove vrijednosti ostanu vrijednosti, da se opet inkulturiraju. Oni u naše društvo, a mi opet u njihovu njihovo mentalitet i društvo. Osjeća se da je to korisno za tu djecu koja nastavljaju školovanje. Jer opće je poznato da kod Roma mali broj, odnosno sada ipak se više, završava osmogodišnju školu. A pogotovo onda srednju. Ali od sada ima tendencija da idu već i u srednje škole prema tome tako da taj dio je jako dobar za motivaciju da idu u školu, da nastave školovanje. Evo to je nekako taj moment u tim školama koje se već ne znam koliko godina to kod nas ima u Hrvatskoj. Od četiri Od četiri svake godine. Jedino ove godine ćemo možda malo upravo radi ovog susreta u Trogiru ćemo mm -hmm. preskočiti pa ćemo nastaviti iduće godine. Sestro, vi ste primili i priznanje za svoj rad. O čemu se radi? A ovako, meni je najveće priznanje kad vam djeca naprave neki rad i kad su sretni i zadovoljni. A ovo formalno što je dobro, ja sam zahvalna gospodinu Kajtaziju što je on to prepoznao i, ovaj, i zahvalio mi kad su oni imali dane jezika. Je li? tu i onda mi je predao tu plaketu i zahvalio za suradnju, za rad s Romima i tako dalje. Evo, za kraj možete nam reći koji su planovi za budućnost? Pa, planova ima uvijek dosta, ali evo, moramo uvijek usporediti i planove i mogućnosti. U svakom mm -hmm. slučaju imamo, evo, barem te susrete kada slavimo njihove blaženike onda evo osobno sam ovdje a čujem i po drugim mjestima recimo križni put po romskim naseljima e, ali što više biti blizu njima i to je ono što je nekako najvažnije ne treba stvarati nekakve velike planove nego vidjeti što je moguće i animirati što više ljudi posebno nas evo svećenike da budemo njima što bliži, to je nekako generalni plan, a onda tu se uvijek nađu nekakve pojedinosti. Evo sigurno sada idemo na ovaj sakrament sve te potvrde, pa mi je drago kada nađem među mladima da su i Romi, oni koji pristupaju sakramentu iako rijetki, ali ipak dođu do, čak do krizme, to znači da završe razito, osmogodišnje školovanje a mnogi posustanu prije toga. I to je ono što bi trebalo vidjeti i pomoći njima da idu barem završe osmogodišnju školu. A što se tiče e, baš evangelizacije, evo to je da osim krštenja koje uglavnom svi primaju, onda do prve svete pričesti što opet dolaze uglavnom do krizme već malo manje, a do vjenčanja gotovo nikako. Tako da evo tu je taj neki put koji bi trebalo vidjeti kojim putem ići prema sakramentalizaciji, ali da kako prije evangelizacije. I to je ono važno, da oni prepoznaju te vrijednosti i da onda pristupe sakramentima, počeju od krštenja pa do i sakramenta ženitbe, ali i svi drugi sakramenti. To je nekako onaj generalni plan prema kojem svi idemo. Puno toga možemo i od njih naučiti, ja i mi njih poučavati e, upravo onome u čemu smo i sami poučeni od Isusa Krista. Evo, to je naš plan e, i u našem povjerenstvu u biskupi, ali isto tako i na planu cijele Hrvatske. Mi smo još spomenuli da imamo i nacionalne sustrete pastoralnih djelatnika među Romema svaku godinu. Ove godine preuzvišeni ima temu i e, to ćemo imati u Ludbregu, jel tako? Tako smo nešto dogovorili dakle gdje okupljamo pastoralne djelatnike, uvijek razvijemo jednu temu koja je aktualna. Ovo je sad 11. će biti taj nacionalni susret. I e, budu i Romi i njih uključimo što se tiče predavanja ili što se tiče priopćavanja njihovih iskustava i tako. I, i evo, ovo... E, je ovo što je rekao plan, ja već od 84. godine, još 85. zapravo četvrte, radim s njima, ali imam osjećaj da tek trebam početi. Mm -hmm. Evo, tako da znate što zna, tiče plana koliko to ima posla. Oči biskupe, sestro, puno vam hvala. hvala. I vama isto hvala. tako i na pozivu i na vođenju ovoga, ove emisije susreta, što kako reći. Dragi gledatelji, hvala što ste bili s nama. Neka nas u tjednu koji je pred nama čuva zagovor prvog romskog blaženika Ceferina Jimeneza Mala. Do idućeg susreta, srdačan pozdrav!